večeras u Dnevniku pogledajte. Održan 14. po redu memorijalni ultramaraton Josip Jović. U Krašiću tradicionalno upaljene vuzmenke. Teniski klub Karlovac započinje radove na izgradnji klubske zgrade. Poštovani gledatelji, dobra vam večer i sretan Uskrs. Uskrs ili nedjelja Uskrsnuća Gospodnjeg najveća je kršćanska svetkovina, kada se slavi Uskrsnuće Isusa Krista. Državni je praznik i neradni dan u brojnim kršćanskim zemljama, tako i u Hrvatskoj. Nekoć je Uskrs smatran savršenim trenutkom krštenja, stoga se na toj misiji novi članovi pridružuju crkvi, a stari članovi obnavljaju zavjete. Na samu nedjelju je pjevanje pjesama i svečanije pjesme se pjevaju kako bi se proslavilo samo Uskrsnuće. Svetu misu i propovjed u župi Presvetog srca Isusova u Novom centru ovog Uskrsa predvodio je monsignor Ivan Šaško. Pogledajte što je istaknuo u svojoj propovjedi. Na najveći kršćanski blagdan Uskrs mnogi su se vjernici okupili na svetim misama kako bi proslavili Uskrsnuće Isusa Krista. Ovim povodom monsignor Ivan Šaško, pomoćni biskup zagrebački, u svojoj propovjedi u Crkvi Presvetog srca Isusovog u Novom centru, u svojoj propovjedi naglasio je Isusov pogled. Bio on u Euharistiji, ikonama, kipovima ili sakramentima, mijenja ljude i pomaže im. Vraća im mir u nemirnom vremenu i ubrzanom životu. Kada osjećamo da ne možemo sami, vrijedi potražiti taj pogled, da bi nam bio vraćen mir, onaj mir koji samo Bog može dati, da u njemu udahnemo prostor darovanosti, djelovanje milosti koja mijenja naše poglede na život, na svijet i na bližnje. Isusov pogled mnogim vjernicima donosi mir, a monsignor Ivan Šaško propovijeda kako ni nakon svog uskrsnuća Isus nije prestao gledati u ljude i smirivati ih svojim pogledom. Taj pogled pun ljubavi i ljudi bi trebali imati jedni prema drugima, pogotovo na ovaj veliki dan za kršćanstvo. Isusov pogled je očev pogled prema ranjenom u čovječanstvu. On tješi, podupire, ohrabruje, oprašta, odgaja nas. Bilo bi lijepo da to postane i naš način gledanja na život i na stvoreni svijet. Uskrs je i to da gledamo druge ljude, kao što Bog gleda i vidi nas, dragocjene, njegove, upozorava nas, ispravlja, ali nas ponajprije prihvaća, bez osuđivanja i s puno strpljenja. Ovog Uskrsa propovjed je bila posvećena svakome ko se ponekad osjeća izgubljeno. Monsignor Šaško propovjeda kako Isus i njegov pogled vraćaju na pravi put i štite svakog vjernika. Na kraju je zaključio da je Uskrs svjetlo nade da će Isus svoj pogled usmjeriti na sve vjernike koji ga traže i trebaju. Udruga specijalne jedinice policije Grom Karlovačke županije tradicionalno organizira 14. po redu memorijalni ultramaraton Josip Jović u spomen na prvu žrtvu Domovinskog rata i krvavog Uskrsa. Interes za sudjelovanje je veliki, svake godine u trci sudjeluje nekoliko desetaka trkača iz raznih dijelova Republike Hrvatske. Više u prilogu Svena Toljana. Ispred policijske uprave Karlovačke okupilo se više trkača iz različitih dijelova zemlje s namjerom da savladaju novi memorijalni ultramaraton Josip Jović. Trči se od Karlovca do Plitvica uz nekoliko stajanja za paljanje svijeća kako bi se odala počast prvoj žrtvi Domovinskog rata. Evo 14, odnosno 15 godina kako se održava, ali 14 kako trčimo je bila godina COVID-a pa smo morali to zapostaviti, mada smo i tad biciklima odradili na dan državnosti. Evo 14. godina, okupilo se jedan lijepi broj mladih ljudi što je posebno meni zadovoljstvo. Polaznici škole Josip Jović su ovdje danas, njih je 20-ak, tu negdje oko 20-ak. Diljem domovine su ljudi odazvali, imamo iz Hercegovine, iz Tomislavgrada, imamo ljude, imamo od Splita, od Šibenika, imamo se od svuda. Vrabac je istaknuo kako je maraton jedna lijepa gesta, da se tragični dan kada je Josip Jović položio život za domovinu ne zaboravi i da se obilježava.
Meni je 14. Istrčao sam 11 maratona u cijelosti, a ovo sam trčao 60 i nekih 70 km da sam prebolio COVID te godine, tako da nisam bio u mogućnosti trčati sve. A nadam se ove godine da ću trčati sve, ali dobro, vidjet ćemo kako se budem osjećao. Da. Bilo je tih maratona kad mi se pratila kiša, čak i neka susežnica od Slunja. Evo, koliko sam se ja vodio statistiku od ovih 14, ovo je 14, 8 godina nas je baš vremenska prognoza nas nije mazila. Evo, ove godine nas ipak će za Uskrs pomaziti. I želio bih se vam zahvaliti što nas pratite sve ove godine i svim našim žiteljima Karlovačke županije želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Zbog kašnjenja jednog autobusa koji je dovozio dio trkača, početak utrke je bio na kratko odgođen, ali trkači su ubrzo krenuli. Idućeg dana trebaju stići na cilj u Plitvicama u jutarnjim satima gdje će dočekati službeno obilježavanje protokola koji kreće od 11 sati. Topla noć trkačima je djelomično olakšala napore. Evo već 14. godinu taj ultramaraton traje i nadam se da će trajati dugo nakon nas. Jer taj ultramaraton nije samo za nas ultramaraton, da mi to otrčimo ili da naši mladi ili naši kolege. Ne, kad nas ne bude da to ostane tradicija, jer svi znamo Josip Jović, naša prva žrtva, Domovinski rat, krvavi Uskrs, početak Domovinskog rata i mislim da je red i da neko nastavi tu lijepu predivnu tradiciju. Netko od trkača također je pristao podijeliti svoje dojmove prije početka maratona. Trčat ću, vidjet ćemo do kuću stić, ono, dat ću sve o sebi, kaj bude, bude. A poruka pa da se i drugi prijave iduće godine, jer je ovo odlično i evo čekamo onako ujutro finiš, kako će to sve izgledat. I da, uzbuđena sam i puca me nekakav adrenalin. Ultramaratonci se nadaju da će do Plitvica stići oko 9 sati ujutro. Maratonci svojom žrtvom pokušavaju podsjetiti na sve one koji su se žrtvovali za Hrvatsku u Domovinskom ratu, te se nadaju da će mladi članovi održavati ovu tradiciju još dugo godina. Stanovnici Krašića i okolice održali su pripreme za dolazak Uskrsa paljenjem tradicionalnih vuzmenki. Riječ je o vatrama koje se pale u predvečerje Velike subote, a prema predaji štite od sila zla, radnji i bića. Vuzmenke su napravljene na 15 različitih lokacija, a više pogledajte u prilogu. Vuzmenka je veliki krijes napravljen od granja borovice, u obliku stožca, a ime je dobila po riječi vuzam ili vazam, što znači Uskrs. U dolini Kardinala, kako je općina Krašić također poznata, već dugi niz godina se Uskrs svečano dočekuje paljenjem vuzmenki, a blagoslov hrane i pisanica na središnjem trgu prethodi paljenju koje se odvija u 5 ujutro na uskršnji dan. Bitno je da se čuva tradicija, običaj izgradnje vazmenki, ovi vuzmenki, kako kažemo ovdje u našem kraju kojih ima 15 na području općine Krašić, znači i u župi Krašić, i u župi Pribic susjednoj, i u župi Prekrižje. Sad smo ovdje kod vazmenke Penić na 500 metara od centra Krašića i nakon ovog lijepog blagoslova na središnjem Krašićkom trgu kojem ste nazočili, evo došli smo malo obići naše vazmenke. Ovdje je zaseok, bi rekli, Penići, evo oni se trude iz godine u godinu da bude što ljepši ugođaj, što ljepša atmosfera, što bolji uvjeti, da tako kažemo, imaju evo već lijepu mobilnu kućicu, ovu drvenu za loše vremenske prilike, ali isto tako vidite da se priprema puno toga, to je ovo što sam rekao, bogatstvo, peče se cijelo tele ovdje iza naših leđa, tako da će evo od ranog popodneva pa cijelu noć do jutra ovdje ljudi se družiti, jesti, popiti, bdjeti do jutra kad će u zoru, kad se dani, zapaliti ovu lijepu vazmenku. Do Velike subote vuzmenka treba biti gotova, a paljenje vatre je lokalnim stanovnicima dobra prilika za druženje uz jelo i piće. Naglasak je na slozi i zadovoljstvu tijekom najvećeg kršćanskog blagdana Uskrsa. Ja se sjećam kod dijete da se to i 3 tjedna i 4 ranije već počimalo sa pripremama, da smo se kod djeca igrali, ložili vatru, pekli nešto za večer i da smo jedva čekali da smijemo uopće od kuće pobjeći kvazmenki. Sad je to kako je vrijeme odmiče i kako je životni tempo ubrzan, to je obično 2 tjedna prije, evo ova 2 tjedna prije se ide po borovicu, pa se pomalo pripremaju vazmenke, isto se druži, dije, a posebno evo završetak vazmenki je dan, dva prije nego se pale, što je na neki način i dobro, jer nažalost evo događa se da nekad se i upali prije roka, ne znam zbog čega i kako se to dogodi, ali očito evo nečije, možda neko je
iz zabave to napravi, neko iz zlonamjernosti. U svakom slučaju, Vazmenke su većinom 2-3 dana tek prije same Velike Subote gotove, dovršene. Za Vazmenke je potrebno granje borovice koje se mora pažljivo sjeći jer je lišće u obliku iglica koje bodu. Nakon granje postolja dovlače se grane koje se uredno slažu i oblikuju na postolje prema vrhu koje se sužava, čime se poprima oblik stožca. S obzirom da svaki zaseok ima svoju Vazmenku, natječu se čija će biti najljepša. Kračić ima 6, selo Brezarić, ona ima 3, to znam, Stepinci, Rutak i gore Matošbreg. Onda ima Hrženik svoje, Kućer ima svoje, Krnežići imaju svoje, u Pribiću su po 3 kresa tu. I gore Svrževo, ne znam dalje ide, jer to je taj, mi smo specifičan okrug, i Brleniće još ima tu dole. Oni imaju jedan kres, ali dalje to je naša nekakva, naš kruk gdje se to kao, mi smo to rekli da to Kračička fara je župa, ali i Pribić ima. Znači možda negdje 15-ak Vazmenke ima sad u okrugu. Predvečer se oko svake Vazmenke zna okupiti između 50 i 100 ljudi gdje se podruže uz glazbu. Neki pojedinci imaju preko 60 godina iskustva s Vazmenkama. Prije nismo imali ništa, evo sad se tu danima peče mes i prije toga i sakupljaju se, evo vidite i po drvima se vidi, mi smo onda tu dole plote tuđe trgali i kurili, jer nije bilo drva, nije bilo ni za u kuću drva, evo to je ta razlika jako velika. I mi smo, i prije smo mi 5-6 tjedni prije Vazmenku delali, svako večer smo bili dole, jer nismo imali niti mobitel, ni televizora, nismo ništa imali, no smo se tu skupljali. Do paljenja na uskrsno jutro Vazmenku treba čuvati kako je netko ne bi zapalio prije vremena. Kada se oglase jutarnja zvona, pale se baklje kojima se Vazmenka potpali sa 4 strane. Jednom kada dogori, svi se vraćaju kućama na uskrsni doručak, a tada se može započeti i sa slaljem samog Uskrsa. Dugotrajna tradicija paljenja Vazmenke očuvala se u Krašičkom kraju i stanovnici se nadaju da će opstati i dalje, a nove generacije moći će raditi na očuvanju ovog vrijednog običaja. U iščekivanju Uskrsa smo pripremali hranu, obavljali posljednju nabavku i naravno dekorirali dom. No znamo li doista od kuda pisanica kao najčešći motiv Uskrsa u stvari potječe, te koliko ona ima stvarne veze s najvećim kršćanskim blagdanom? Najviše što se u literaturi može pronaći je to samo ukrašavanje jaja, što mi zovemo pisanice. Pisanje ili šaranje jaja, zavisi kojem kraju i Hrvatske ali naše županije govorimo. Znači, samo to bojanje ukrašavanja jaja seže u daleku prošlost, znači u doba kada su svi Slaveni živjeli na nekom puno bližem prostoru, jer se nalazi ta pojava u gotovo svim slavenskim narodima, ali i drugim europskim narodima koji su bili njihovi susjedi. Tako da je biti to ukrašavanje jaja, bojanje jaja, nekakva opće europska pojava. Ne tako davno mnoštvo je obitelji imalo 4 i više djece, a u zadnjih nekoliko godina taj trend pada. Sve više mladih parova odlučuje se na 1 do 2 djeteta, a neki čak i odbijaju imati djecu. Razlozi su često manjak novaca ili manjak vremena i prostora za dijete, a kamoli više njih. Je li danas toliki problem imati veliku obitelj? Mogu reći da se nismo odlučili na određeni broj djece, nego smo raspoloženi primati djecu. Novi život kako dolazi, evo, kao dar od Boga. Tako da, evo, smo vrlo ispunjeni, evo, što imamo. Mislimo da je to jedno blago, evo. Tako, svako dijete donosi radost i još više ljubavi u obitelj. Sjajne vijesti stižu iz teniskog kluba Karlovac. Teniski savez dodijelio je klubu 2 domaćinstva, 18 and under European Summer Cup i državno prvenstvo do 10 godina. Osim toga, pokrenut je postupak javne nabave, koji se odnosi na radove na izgradnji klubske zgrade. Detalje donosi Andrijana Bačurin. Iza tenisača Karlovca kvalitetna je godina, kako rezultatska, tako i ona organizacijska. Čak 18 turnira odrađeno je u Vrbanićevom Perivoju, a cilj ove godine je povećati broj upisane djece i poboljšati uvjete u klubu. U studenom prošle godine svečano je otvorena novo obnovljena dvorana koja je bila neophodna za rad kluba. Dvorana je stvarno izuzetno kvalitetna, prije svega za treninge djece, a na posljedku i rekreativni igrači koji igraju tenis su super zadovoljni i to nam je važno. U principu u dvorani djeca treniraju gotovo cijeli dan od 7 ujutro do
10 na večer, imamo tijekom dana malu rupu od 12 do 3 sata, tad igraju igrači koji se rekreativno bave tenisom i oni su super zadovoljni. Nama je važno da se ta rupa popuni zbog najma terena i da je dvorana u funkciji cijeli dan. Grad Karlovac objavio je postupak javne nabave koji se odnosi na radove na izgradnji klupske zgrade. Predsjednik Crevar navodi kako se to odnosi na slačionice, urede i skladišni prostor. Dodaje kako će to biti značajna prekretnica u radu teniskog kluba Karlovac. Trenutna situacija i trenutne slačionice su stvarno zastarjele, nisu sigurne i ovo je jedan stvarno važan korak za teniski klub Karlovac koji će na posljedku s ovim slačionicama dignuti kvalitetu boravka u Vrbanićevom periodu. Upravni odbor kluba u posljednje 3 godine prikupio je dovoljno sredstava kako bi se dio infrastrukture obnovio. Danas imamo moderna igrališta opremljena LED rasvjetom, novim mrežama, stupovima, linijama. Igralište se radi od najkvalitetnijih tenisita, tako da taj dio što smo mi mogli samostalno riješiti smo napravili. Ovo je jedan dio koji je velika cifra, iznosi od 250.000 eura plus PDV, to klub samostalno ne može nikako sam zatvoriti tu financijsku konstrukciju. Teniskom klubu Karlovac dodijeljeno je domaćinstvo 18 and under European Summer Cupa, što potvrđuje činjenicu da ovaj klub promiče tenis na nacionalnoj i međunarodnoj razini. Ovih dana stigla vijest da će se u klubu održati i državno prvenstvo do 10 godina. Evo, nakon 2 godine Karlovac će ponovno biti organizator međunarodnog natjecanja. Od 31.7. do 2.8. Karlovac je domaćin kvalifikacija za europsko prvenstvo za igrače do 18 godina. Ponajbolji europski igrači će doći u Karlovac na turnir gdje će pokušati izboriti europsko prvenstvo. Stvarno je jedan veliki turnir jer očekujemo igrače sa ATP rankingom, to su mladi talentirani igrači. Ima jedna zanimljiva priča da jedna igračica koja je prije 2 godine nastupala na turniru u Karlovcu, godinu poslije osvojila juniorski Wimbledon. U klubu se još nitko u kategoriji do 18 godina ne ističe, ali postoje imena koja svojom kvalitetom u mlađim dobnim skupinama potvrđuju svoj status. To su Luka Basar do 16 godina, Laura Štefančić do 12 godina, te Lovro Fabac-Car i Frano Boljkovac do 10 godina. Kulturno-umjetničko društvo Lipovac Generalski stol jedno je od mnogih KUD-ova koji se bavi njegovanjem domaćih kulturnih tradicija. Povodom Uskrsa članovi su predstavili pisanice oslikane po tradicionalnim načinima njihova kraja. Za bojanje jaja koriste se perom i voskom, a jaja slikaju motivima borovih grančica, jaglaca ili ljubičica. Bojanje je isključivo u prirodnim materijalima. Kasnije, malo ovoga dugotrajnim radom dolazili smo do novih spoznaja i onda smo vidjeli da možemo napraviti voskom pisanicu i u višebojnom obliku. Evo i malo po malo sve je to krenulo od jednostavnih oblika da bi evo danas ove naše voditeljice to jednostavno ovoga do jednog, ja bih rekao, malog savršenstva dovele, oslikavajući dakle detaljno te cvjetne motive i bojući ih u raznim tim bojama, da bi se na kraju otapanjem voska dobile jako lijepe ove slike koje ovdje imamo na ovim jajima. Proljetni sportski tjedan u organizaciji Karlovačke športske zajednice održat će se za vrijeme uskrsnih školskih praznika od 2. do 6. travnja. Više u prilogu Tomislave Mrkonje. U ovogodišnji program uključio se velik broj karlovačkih sportskih klubova. Djeca osnovnih škola dobit će priliku uključiti se u niz sportova. Od onih popularnih poput nogometa i rukometa do malo manje poznatih poput golfa, mačevanja, streljaštva i brojnih drugih. Želja nam je na taj način otvoriti mogućnost da svako proba neki od športova s obzirom na svoje sklonosti, s obzirom na želje, ali i predispozicije. Pa drago nam je da od 2. do 6. travnja imamo jako veliki broj karlovačkih klubova koji će otvoriti svoja vrata i prihvatiti sve one koji se žele oprobati i isprobati neki od športova. Proljetni sportski tjedan prvi puta se održao 2016. godine,
A osim što se svake godine uključuje sve veći broj sportskih klubova, brojna djeca odlučuju se zadržati u pojedinim klubovima u kojima potom ostvaruju značajne rezultate. Dakle, kad smo počeli 2016. godine sa ovim načinom obogaćivanja ponude za proljetne praznike školske, onda se jedan tada mladi čovjek ili jedno dijete prijavilo u Mačevalački klub da proba kako to izgleda. Riječ je o Davidu Kruheku koji je, eto, današnjih dana, možemo svjedočiti tome, ostvaruje rezultate na međunarodnoj razini. Djeca dane uskrsnih školskih praznika imaju priliku ispuniti različitim sportskim aktivnostima i naučiti osnovna pravila sportova uz stručno vodstvo trenera. Ovakav jedan program i ova mogućnost da svako proba sebe negdje ima i svojih pozitivnih epiloga na način da neki od njih postignu rezultate u sportovima za koje možda ne bi ni znali da imaju sposobnosti, a da nije bilo te akcije. No, valja reći da nije cilj ovog programa samo postizanje rezultata, nego nam je želja bila ponajprije odmaknuti djecu od poroka suvremene civilizacije, od sjedalačkog načina života, od ekrana, da li su to mobiteli, kompjutori, televizije i slično, i evo, dati im malo usmjerenje ka zdravijem načinu života. Sjedilačke navike i život u virtualnom svijetu odražavaju se negativno na tjelesno i psihičko zdravlje. Opadaju motoričke sposobnosti, raste broj djece s viškom kilograma i nepravilnim tjelesnim držanjem, što je poželjno sprječavati već od najranije dobi. Glavni cilj proljetnog sportskog tjedna je djecu odvratiti upravo od računala, mobitela i televizora i uključiti ih u sport. Pripreme za Uskrs i predizborna kampanja obilježili su tjedan iza nas. Uskrs je došao, ali prava kampanja tek slijedi. Nakon što je lokalna grupa Možemo Karlovac javno prozvala Županijsku upravu za ceste Karlovac i optužila ih za nezakonitosti u radu, te kako pogoduju tvrtki koja je dugogodišnji donator HDZ-a, konkretno tvrtki Mežnar, dužan je ostao ravnatelj ŽUC-a Karlovac Darko Bebić. Sad gledajte, pogodujemo nekome, mi napravimo odluku da iselektiramo cijelu županiju na 4 sektora po novom redovnom. Znači idemo da dobijemo dinamiku, da se javi više tvrtki, da dobijemo brzinu i da dobijemo djelotvornost. Temeljem toga tvrtka Mežnar ne prolazi na nadmetanju jer se pojavljuju nove tvrtke. Ceste Karlovac dobivaju Ozalj i pripadajuće općine. Ceste Karlovac dobivaju Slunj i pripadajuće općine. Tvrtka Kali se pojavljuje po prvi put, dobiva Ogulin, a inače je dobila i grad Ogulin njihovo održavanje. Ogulin sa pripadajućim općinama i Dugaresu sa pripadajućim općinama temeljem najbolje cijene. Znači, sve je temelj najbolje cijene. I sad kad pogledamo, mi nekom pogodujemo, a napravimo novo nadmetanje gdje isti taj izgubi kontrolu nad cijelom županijom. Pa baš mi ne drži vodu da nekome mi pogodujemo. Utorak je u Karlovac stigao ministar Šime Erlić, koji je donio ugovore kojim se osigurava grijanje Karlovca na geotermalnu energiju. Radovi na bušotini u šumi Šumbar su u samim začecima. Ugovor u iznosu 64.000 eura omogućit će nastavak radova. Danas ovdje u Karlovcu uistinu vrijedan projekt koji može doprinijeti tome da se Karlovčani, dakle, griju na zelenu i učinkovitu energiju, i to je ono što je poanta ovoga projekta. Ovaj potencijal je ovdje uistinu izniman, koliko sam imao prilike čuti sada ovdje i od stručnjaka, za 22.000 kućanstava, bušotina koja će ići na 2.000 metara, to je stvarno fascinantno, i opskrbljivati evo kompletan Karlovac, dakle, putem tvrtke za toplinarstvo, to je uistinu hvale vrijedno. Dodijeljena su sredstva i za provedbu ITU mehanizama grada Karlovca. Podsjetimo, ITU mehanizmom trebali bi se revitalizirati stari gradovi na području županije, Grabrik dobiti novi park, a tu je i obilaznica Zvijezde, te uređenje Jelačićevog trga.
Sutra na 1. april se obilježava Svjetski dan borbe protiv alkoholizma, no vožnja u pijanom stanju nije smiješna. Nerijetko smo svjedoci izvještaja zaustavljenih vozača koji na alkotestu napušu od 2 pa do čak 4 promila. Već pri malim koncentracijama alkohola u krvi gasi se funkcija prednjeg dijela mozga, zaduženog za oprez i izbjegavanje bespotrebnih rizika. Takvih ljudi u Hrvatskoj je oko 250 tisuća, međutim još veći je bazen ljudi koji su u kategoriji takozvane štetne uporabe, zlouporabe alkohola. Alkohol je opće prihvaćeno društveno, kulturološki, najprihvaćenije sredstvo samopomoći i dio ljudi o kojima govorimo će pokušati zapravo ili odagnati svoju patnju ili pokušati doći na neki način do ugode i do užitka upravo s takvim psihoaktivnim sredstvom. Ovog tjedna pronašlo se mjesta i za kulturu, no nije ni čudo kad je Zorin dom obilježio 10 godina rada profesionalnog ansambla. Kroz sve ove godine ansambl je skupio ogroman broj nominacija i nagrada, a Zorin dom se vratio na kazališnu kartu Hrvatske. Najveću sreću kod članova izaziva činjenica da publika hrli jednako na nove i stare predstave. Ja za karlovački ansambl znam od kad se osnovao, a sad sam već 6 godina u njemu i izrazito mi je drago što su me prihvatili i što sam baš dio ovog ansambla. Čak i prije nego što sam došla, uvijek sam voljela dolaziti na predstave u Karlovac i voljela sam njihov rad, tako da sam počašćena biti dijelom ovog ansambla. Pa, buri puno emocija, naravno je bilo stvarno divnih trenutaka u ovih 10 godina i mislim da teško će to bilo šta zamijeniti, nadomjestiti. Mislim, bilo je lijepo graditi kazalište praktički i profesionalni ansambl od nule i mislim da su rezultati evo vidljivi nakon 10 godina da stvarno na svim poljima je što lutkarstvo, što predstave za djecu, što predstave za odrasle, tako da evo, drago mi je da imamo takav ansambl mladih kreativnih ljudi i nadam se da ćemo se povećati. Evo. Velike pripreme za Uskrs nisu izostale. Iako je blagdanska trpeza sada iza nas, građani su se tijekom cijelog tjedna pripremali da ona bude bogata i fina. Pripremali su šunku ili je bar naručili u mesnicama ili kupili u dućanima. Imamo šunkica klasičnih velikih 10-12 kila, znači cijela šunka obrađena koja se paca, jel? Kako se po domaći kaže paca ili stoji u soli do 4 tjedna. Onda se odmoči u vodi i ovoga ide 2-3 dana na dimljenje. Jel? Isto tako imamo i te cijele šunke koje raskopamo u 3 dijela, izvadimo kosti. Građani su se pobrinuli da imaju luka, jaja, purice, janjetine ili kojeg drugog mesa koje se za Uskrs tradicionalno jede. Pripremali su se i kolači. Prvi korak je, evo, metnemo brašno. U stvari smo najprije namočili germu malo da se odmoči, šećera malo, malo brašna, to se mora dignut. Koliko je najbolje da se diže? Kakvih par minuta, na toplom se digne brže, ovdje baš sada malo je hladno. Evo, sad ću u brašno najprije malo soli. Slobodno velite, Milja. Da, zaboravim. U melju malo soli, sad bi i šećera, a ja vam to sve otprilike ne mjerim, ne važem. Dobro, vi ste sigurno puno puta to radili, pa pa jesam, je sve normalno. Jesam, dovoljno sam stara, da. Da, recimo jedan vanil šećer posipamo tako da je malo, malo ovaj mirisa. Onda limunove korice, pa ni loše metni ni malo ruma, onda tek miris dobimo. Opuštena obiteljska atmosfera, druženje, ukusna hrana i slastice neka potraju barem još sutra. Djelomice sunčano, vjetrovito i toplo. Sredinom dana na oblačenje i kiša, mjestimice moguća nevremena, osobito duž obale. Umjeren do jak jugozapadni i južni vjetar, na večer u okretanju na sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom od 12 do 17 stupnjeva, najviša dnevna na Jadranu i u Gorskoj Hrvatskoj od 18 do 23, a drugdje između 25 i 30 stupnjeva.
Od sredine dana najprije na sjevernom Jadranu i u Gorskom Kotaru, a do noći gotovo svugdje vozit će se po mokrim ili vlažnim i skliskim kolnicima. Mjestimice je moguće i jače nevrijeme, a s njime i mogućnost zadržavanja veće količine vode na kolniku, osobito duž obale. Pojačan promet očekuje se na svim važnijim cestovnim pravcima u smjeru unutrašnjosti te u tranzitnom prometu u smjeru zapada i izlaska iz zemlje. Očekuje se i povećana gustoća prometa i moguća duža čekanja u putničkom prometu na graničnim prijelazima s Bosnom i Hercegovinom, Srbijom, Crnom Gorom te na ulasku u zemlju, javljaju iz HK. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.